Esselamu alejkum i dobar dan, draga djeco. Za današnji čas potrebno vam je sveska, olovka i gumica. I neko malo predznanje. I danas sa vama učiteljica Elmedina Karišik. Na današnjem času ćemo obnavljati nešto što je nama odavno poznato, a to su riječi istog oblika, a različitog značenja. Zapišite naslov u svojim sveskama. Posmatraj crteže, imenuj i napiši šta vidiš na slikama. Pažljivo pročitaj rečenice koje opisuju sadržaje crteža. Primjećuješ da se u obje nalaze riječi koje se isto opišu, ali imaju različito značenje i različito se izgovaraju. U prvoj rečenici riječ kosa odnosi se na vlasi djevojčice Ajne, a u drugoj riječ kosa označava alatku za košenje trave. Riječ duga u prvoj rečenici označava dužinu Ajnine kose, dok se u drugoj rečenici odnosi na pojavu poslije kiše. U toku govora i čitanja, načinom izgovora ovih riječi, naglašavamo razliku u značenju. Riječi dugu kosu u prvoj rečenici se izgovaraju kratko. U drugoj rečenici riječ duga se izgovara duže. U našem jeziku postoje riječi koje se isto izgovaraju i pišu, a imaju različito značenje. Značenje tih riječi određujemo u rečenici. Pa evo i nekoliko primjera. Dunja je kuhala slatko od Dunja. Mama i Tara su zimovale na Tari. Dok smo brali dudove, mama je pekla kolače i sukane dudove. Nana Safija je spremala ukusna jela. Ispred naše kuće se nalazi velika jela. Pred vama se nalazi nekoliko zadataka. Sve prepišite u vašim sveskama i odradite. Prvi zadatak. Šta znače sljedeće riječi istog oblika? Luk, luk, kosa, kosa, grad, grad. Drugi zadatak. Napiši rečenice koristeći date riječi. Luk, luk, kosa, kosa, grad, grad. Treći zadatak. Objasni značenje riječi koje imaju isti oblik u rečenicama. Želio sam kupiti poklon, ali sam morao kupiti opalo lišće. Moja nana kuha najljepši čaj od nane. Pažljivo pročitaj sljedeće rečenice i na linijama napiši kako se u izgovoru razlikuju istaknute riječi. Rosa je po rosi hodala bosa. Vidio sam Dunju kako jede Dunju. Želio sam obići grad, ali je pao veliki grad.